apsolutno neprihvatljiva i nehumana situacija, to što se događa na Svetom Duhu. Mi smo zaprimjeli nekoliko predstavki u ministarstvo. Ministar Beroš je razgovarao i sa ravnateljicom i sa gradonačelnikom Tomaševićem i da ih upozorimo na njihovu odgovornost. Da, pogotovo ravnateljica, i poslali smo im isto službeni dopis s obzirom da ravnatelj uprave ustanove prema zakonu o zdravstvenoj zaštiti odgovara za poslovanje, da poduzmu sve moguće mjere da se ti nedostaci otklone. Isto tako mi smo uputili te predstavke nadležnom državnom inspektoratu, odnosno sanitarnoj inspekciji državnog inspektorata, da izađe na teren i radi na što bilo. Ovo nije prvi put, znači već ste imali pritužbe, vidjeli smo u dopisu, piše neka tijela su tamo i duže vremena, ne radi ventilacija, ne radi klima. Što se događa na tom odjelu na zavodu? Jeste li vi bili upoznati ranije sa nekim problemima? Rekli ste, evo, primali ste pritužbe, zašto ste reagirali? Jesmo reagirali, ranije smo dobili isto tako određene pritužbe, poslali smo zdravstvenu inspekciju, još čekamo dodatno nekako očitovanja. Kažem, više puta smo upozoravali i ravnateljicu i osnivača, to je grad Zagreb, da naprave sve što je u njihovoj nadležnosti, da isprave te situacije. Gdje onda nastao problem? Očito imamo problem u ravnateljstvu KB-a Sveti Duh. Što, nesposobni su obavljati posao ili? Kako to izgleda? Nije li onda skandalozno da je ravnateljica KB-a Sveti Duh će dobiti nagradu grada Zagreba? Nemam tu informaciju, će ovdje dobiti nagradu grada Zagreba i ne znam zašto bi je dobiti. Dajte, što su vam naveli sve tim predstavkama, što se događa na prepatologiji? Naveli su da ima mali broj frižidera, da frižideri određeni ne rade, da su raspadnuta tijela na podu ustanove, da je temperatura do 25 stupnjeva, da klima komore ne rade, da djelatnici rade bez zaštitne opreme i tako da. Koliko dugo znate za tu situaciju i što vam je ravnateljica i gradonačelnik, što su vam rekli da će činiti? Ja osobno nisam razgovarao sa njima, poslali smo im službeni dopis, mislim da je ta predstavka došla prije ovih dana i mi smo odmah reagirali i uputili smo dopise na nadležno postupanje i njima i državnom inspektoratu. Jesu li slali možda kakvu unutarnju kontrolu ili tražili reviziju? Nismo već sada pošalju unutarnju kontrolu, ovo nije trenutno slučaj za zdravstvenu inspekciju Ministarstva zdravstva, nego u ovom konkretnom slučaju mora postupati sanitarna inspekcija nadležnog državnog inspektorata. Sanitarna inspekcija će izaći na teren i donijet će svoje ovlasti koje su njenom dio. Navodi se da su neka tijela tamo 14 mjeseci i 9 mjeseci, kako je to moguće? Ne znam, to će se ovdje očito vrati. Kažete da ravnateljica očito nije sposobna za rad, ako se dobro shvatila. Što? Pa iz ovoga svega skupa ispada da je to metarka. Što tu ministarstvo onda može? Pa ministarstvo trenutno ne može ništa dok se ne prenesu osnivačka prava po novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti na Republiku Hrvatsku, što će biti od 1. siječnja 2024. A jeste li možda upoznati s onim slučajima, dakle onaj čovjek koji je bio pored, ležao je u čekaonici mrtav pored aparata za kavu, jesu li vas tada oni obavještavali o tome, jesu li tražili nekakve... Tada smo mi poslali zdravstvenu inspekciju i još čekamo dopunu neku izvješću.